Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi video na mome kanal. Kao što sam obećao u review Peugeot 206 da ću uređivanje njega snimati kad god ga budem uređivao i na kraju onda i onda na kraju kako je ispao to da, znači ovako, imam crni crveni marker, čačkalcu pošto ima plastelina i rukavice. Spreman sam za rad, rukavice su tu. Marker je tu, čačkalce je tu, evo ga, znači Peugeot, vidite, ima tu plastelina, ima svuda skoro plastelina, nisam ga uređivao nikako. Felge će biti crne, vamo svjetla će biti crvena. Nešto za haubu ću još naći, ali tu oko haube to će biti crno. Pošto nemam nikakvi marker ili bilo šta da bude ovakve boje. Tako da, ovo je sam bio uvod. A sad idem u snimanje. Izvinjavam se, ne u snimanje, nego u uređivanje. Prvo ću sa kućištama, sa čačkalcom, da pročačkam plastelin koji ima po sebi. Evo ga ljudi, znači plastelin je skinut. Nema nigdje više plastelina. Evo ga, to je tu. Znači nekako ću ga smahniti. I sad idemo svjetla za nja sa crvenim markerom. Naravno, to bojanje svjetala sa markerom da neću moći snimati jer ne znam kako ću, kako da snimim. Nema veze, i onako ćete da vidite kasnije kako je ispalo. Evo ga, vidite sada razliku. Sačekam malo da se marker osuši pa da pređem još jedan put. Mislim, znači puno bolje, tako isto i sa ovim drugim svjetlom, logično. Evo ga ljudi, znači, prešao sam još jedan put kad se osušilo, izgleda sada puno bolje. Isto tako ćemo i sa ovim svjetlom napraviti. I onda ovamo ide crno, a to će biti u sljedećem videu, zato što nemam toliko memorije. I felke isto. Evo ga ljudi. Evo ga ljudi, oba svjetla su gotova, super je ispalo, vidimo se u sljedećem videu, kada ćemo sređivati felge, i ovo tu gdje će, nešto ću se naći za haubu, doviđenja.